Evo, gospodo predsjednici medija, ovih naših lokalnih i malo širi, ja vam zahvaljujem na ovom vašem odazivu. Možda smo malo, kako da kažem, na brzinu sazvali ovu tiskovnu konferenciju, ali sam htio ipak sazvati tako da ono i vama koji ovdje budete, da u biti nekako imate ekskluzivne informacije s ove sjednice, da ne bi sa priprema prije nešto došlo do određenih medija. Ja vam stvarno zahvaljujem što ste se odazvali. Ovdje ću vam predstaviti, znači, članovi predsjedništva koji su ovdje prisutni, oni koji nisu su zbog prirode svojih poslova odsutni danas. Znači, Lenić Krešimir kao rizničar, Iva Grgić, moja zamjenica predsjednika, Robert Kolenc, tajnik, i Vjekoslav Belošević koji je predsjednik mladeži i po toj funkciji je član predsjedništva naše stranke. Ovu konferenciju za medije htio sam dati, iako bi moglo biti puno tema aktualnih u gradu Kutine, ali ja sam sada za danas izdvojio tri teme, a to je naša inicijativa od strane HDZ-a za pokretanje postupka i prijedloga gradskom vijeću za smjenu predsjednika gradskog vijeća gospodina Domitrovića. Ono što je sljedeća tema koju bi vam ovdje htio prezentirati je nestručno i bahato vođenje grada od strane SDP-a i HNS-a po uzoru na način rada u županiji Sisačko-moslavačkoj, gdje možemo vidjeti određene paralele i sa aktualnom situacijom koja je u županiji i koja se može vrlo jednostavno preslikati i na Kutinu. I treća tema koju sam ovdje iznio je inicijativa za imenovanje gradskog trga da mu damo ime dr. Franjo Tuđman. Ovdje sam vam čak dao i prilog gdje su ta obrazloženja za ovu našu inicijativu upućena na sve adrese koje bi trebale to onda realizirati. Ako idemo na prvu temu, pokretanje inicijative za smjenu predsjednika gradskog vijeća, imamo za sada tri razloga koja stvarno su opravdana da se tako nešto realizira, pokrene, ili barem da predsjednik gradskog vijeća i njegova stranka SDP, a jasno i prva stranka koja im daje potporu HNS, takvu inicijativu malo razmisle o njoj i daju ozbiljnost radu gradskog vijeća. Mi smo sada u situaciji da sjednice gradskog vijeća nema već duže vrijeme, znači od 5.12. prošle godine, gdje je čak onda bila najavljena sjednica, sljedeća sjednica do kraja te godine, ako ne, ali onda početkom sljedeće godine, jer imamo dosta aktualnih stvari koje problema u Kutini koje treba riješiti. Ono što nas čudi, da sjednice još uvijek nema, a onda nas još više čudi razlog zbog koje sjednice nema, a koji je evidentan. A to je da se izbjegne nastup oporbe u javnosti, da se smanji broj sjednica i da se točke koje budu na sljedećoj sjednici gradskog vijeća, koji će biti jako puno, da se gradsko vijeće iscrpi u čim većoj mjeri i tako da taj rad i rasprava po pojedinim točkama bude sažeta i da se ne iznosi u medije, odnosno da grad gradskih ustanova prolazi čim manje izvan medija i izvan očiju javnosti. I to je očiti razlog. Prvi razlog koji je išao u tom smjeru da su sjednice gradskog vijeća pomaknute u 12 sati, znači u radno vrijeme, gdje smo mi vijećnici iz opozicije se izjasnili da smo protiv toga, zato što većina od nas radi u nekim firmama gdje dobivamo za to osobni dohodak i nije u redu da imamo isto vrijeme sjednice gradskog vijeća i za to dobivamo naknadu. Ne da nije, da mi ne možemo možda otići sa naših radnih mjesta to jedno vrijeme, ali nije moralno prema našim radnim kolegama da se bavimo politikom u radno vrijeme, a svi se radimo u nekim možda sredinama gdje je situacija dosta teška. Taj naš zahtjev je jednostavno odbačen iz razloga zato što imamo puno točaka dnevnog reda. Ono za što se mi zalažemo kod predsjednika gradskog vijeća je da češće saziva sjednice gradskog vijeća i da one budu izvan radnog vremena. No, predsjednik nema vremena za sazvat sjednicu. Zašto nema vremena za sazvat sjednicu? Zato što hoda po skupovima
i posjećuje gradove i kao što ste vidjeli i onima priopćenjima, bio je u skupu u Požegi, što smatramo da je potpuno neprimjereno da predsjednik gradskog vijeća grada Kutine nema nikakvog razloga, to nije uopće njegov posao, da obilazi takvu vrstu skupova i da prisustuje tamo u ime grada Kutine. To je povrijedilo veći dio sigurno vijećnika i birača i stanovnika ovog grada. Taj njegov tamo izlazak, a u isto vrijeme kaže da je aktivan i da radi, a nema vremena sazvati sjednicu gradskog vijeća, a to mu je osnovna funkcija i osnovna dužnost kao predsjednika gradskog vijeća. Treći razlog što je da je došao u sukob interesa, jer je sada član nadzornog odbora Eko Moslavina, znači da je pojedini ti istaknuti članovi vijeća pokazuju da im je članstvo u gradskom vijeću isključivo materijalne prirode, a i kao predsjednik vijeća ne bi smio biti član nadzornog odbora ustanova gdje je grad većinski ili suvlasnik te ustanove. Znači neko drugi bi trebao biti ispred grada kao nositelj te funkcije. Sada najavi su još neke funkcije na koje bi taj isti predsjednik trebao doći i na kraju najvjerojatnije cilj dobivanje naknada. Sve te tolerancije i nepristup na našem zadnjem sjednici gradskog vijeća kad se donosio proračun, gdje se praktički nije na pravi način vodila ta sjednica, gdje naši amandmani nisu izglasani, gdje se radi putem, da kažem, kupovanje lojalnosti vijećnika na razne načine, kao na primjer zapošljavanje muže rodbine, pa unapređenje pojedinih bliskih osoba koje su bliski vijećnicima, i na taj način se kupuju glasovi, izglasa se proračun. Taj proračun koji je sada na zadnjoj sjednici gradskog vijeća izglasao za ovu Kutinu ne može funkcionirati, on mora ići pod hitno u rebalans, jer ono što smo mi ukazivali, proračun, ova prihodovna strana nije uopće dobra, nije napravljen dobar proračun, završni proračun za 2013. godinu, rashodovna strana je izuzetno povećana na račun zapošljavanja novih, i mi smo u Kutini došli u situaciju da je ovim gradskoj vlasti, a gradsku vlast u Kutini čine SDP i HNS. Vodeći ljudi gradske vlasti u Kutini su gradonačelnik Andrija Rudić, koji je predsjednik SDP-a, i druga osoba je Nekvapil Ivan, koji je predsjednik HNS-a na županijskoj razini. Ovo se nisam zabunio kad sam rekao da je Andrija Rudić predsjednik SDP-a. Zašto? Zato što on ima svoju osobnu većinu članova SDP-a u gradskom vijeću, zato što on ima većinu u izvršnom odboru SDP-a partije njegove i zato što je gospodin Lisak samo forme radi ovdje u Kutini predsjednik SDP-a. Sve vodi gradonačelnik u ime SDP-a. Kako se grad vodi? Grad se vodi po principu zapošljavanja ljudi na vodeće funkcije, popunjavanje odbora, to su sve savjetnici. Pri gradu su sada popunjeni i zapošljeni svi savjetnici koji su po upravnim odborima predviđeno, to je preko 10 ljudi. U odborima se nalazi u 8 odbora, u svakom po 5 članova. Ti odbori nas koštaju 290.000 kuna godišnje. A na samo zapošljavanje dodatno koje je u gradu sada napravljeno je na godišnjoj razini trošak od 2 milijuna kuna. Znači, umjesto da se ide racionalizaciji troškova, smanjenju broja savjetnika, smanjenju broja odbora, prebacivanje sredstva u otvaranje investicija u gospodarstvo i komunalnu infrastrukturu, pomoć našim obrtnicima i da se tako pokrene zapošljavanje, a nezaposlenost u gradu Kutine isto raste iz mjeseca u mjesec, mi idemo obrnutim procesom. Povećava se rashodovna strana i grad Kutina, od onog grada koji je bio najbogatiji grad u županiji, vrlo brzo će postati grad sa vrlo niskim standardom života koji je možda i u većem dijelu županije. A zašto? Zato što se grad vodi na isti način kao što se vodi županija. A koga vodi? Vodi ga bivši zamjenik županice, koji je sada gradonačelnik,
i koji je predsjednik SDP-a ili vodeći čovjek SDP-a, vodi ga, grad vodi Nekvapil Ivan koji je predsjednik HNS-a i koji je sada zamjenik županice. I oni drugačije ne znaju raditi nego kako im radi njihova mentorica. Takav način pristupa vođenju ovog grada Kutine odveše Kutinu na vrlo, vrlo nisku razinu standarda života. Mi smo dužni to upozoriti, a nemamo načina nego ovako putem medija, jer ponavljam, predsjednik gradskog vijeća mi saziva sjednice gradskog vijeća, kao da je u Kutini sve lijepo i bajno. A problemi su u svim kutinskim poduzećima. U Moslavina plina, u Moslavina DO, u Eko Moslavini, u dijelovima gdje se trebaju provesti restrukturiranja. Vi na kutinskim aktivnosti Kutinske gradske uprave vidite samo natječaj za zapošljavanje. Jedan natječaj po pojedinim ustanovama izađe. Ako se ne javi podobna osoba na vrijeme, onda se natječaj poništi, onda se natječaj ponovo raspisuje. I to je sva aktivnost vodećih ljudi u gradu Kutine. Krivicu za ovo snosi SDP i HNS. A i oporba snosi krivicu i snosit će ako na to na vrijeme ne upozori. I zato mi ne želimo biti dio te kukavičke politike da se na taj način radi. Ovim putem pozivam i medije da nam pristupe stvarno transparentno i da prenesu ove stvari građanima, jer to će kasnije se sigurno manifestirati kad će već biti kasno, da će Kutina biti mrtav grad. Bez investicija, bez radova, bez nečega, a ići ćemo samo jasno, još uvijek je dobro, možemo još sad reći kriva je ona vlast prije i to ide još ovu godinu. Znači kriva je vlast prije, kriva je vlast prije, ali sad dok ćemo tako ići, iako se za vrijeme te vlasti prije svake godine nešto gradilo, nešto se radilo. Nema ni jedne perioda sezone u godini, jesen, proljeće, zima, ljeto, da se u Kutini nešto nije gradilo. A sada mi imamo Kutinu da se ništa ne radi. Poštuje vas sve medije, ali evo čak portal objavi kao velika vijest ako se jedan lampa napravi u centru grada i to je nešto, napravili smo lampu. Jednu svjetiljku. Drugo ništa. Ovdje oko načina vođenja grada i ove paralele sigurno se moramo upitati, pošto je gradonačelnik Rudić bio zamjenik od županice, pošto je Nekvapil sada zamjenik od županice, oni bi trebali ovoj javnosti reći u kojoj mjeri su bili upoznati i u kojoj mjeri su upoznati sa ovim navodno nezakonitim radnjama u županiji i županici. Mislim da je to red da i oni kažu da su s takvim stvarima znali za to ili nisu znali. Bivši zamjenik županice isto Lenat, on je na vrijeme upozoravao i govorio o tome. Čak je bio i kritiziran javno. A sada ovi naša dva zamjenika župana, bivši sadašnji, šute o tome. Također, ono što HDZ traži, da se jako, jako odmaknu od te politike koja se vodi u županiji i načina i pristupa tog vođenja grada, ako se uopće to mogu. Jer pazite, teško je kad te neko uči na jedan način rade, ako imaš takvu učiteljicu, na taj način raditi. Znači, treba maknuti ove naše odbore koje mi imamo, 8 odbora, čemu 8 odbora? Treba smanjiti broj savjetnika u gradskim ustanovama, treba smanjiti tu rashodovnu stranu troškova. Ja znam da će meni se reći sada, pa to je bilo i prije su bili ti odbori. Pa bili su prije odbori, ja ne bježim od toga. Ali mi nismo tražili smanjenje plaće ljudima u gradskoj ustanovi. Šta mislite da mi još nije prije se moglo zaposliti još 20 ljudi? Ali ako si sada zaposlio za 2 miliona dodatnih trošak napravio za plaće, onda negdje trebaš i smanjiti za tih 2 miliona. A gdje ćemo mi smanjiti? U investicijama, u komunalnoj infrastrukturi i tako dalje. Nećemo graditi više vodovod. Obećali smo vodovod, sad više vodovod ne treba. Tako da ovo što se kaže da je nešto bilo i prije, treba staviti u određeno vrijeme, u određeni kontekst. Ali ako je nešto sada, ako su vremena sada tako drugačije, ako novaca nema, onda negdje trebaš to smanjiti i napraviti promjene i uštede.
grad Kutina vođenjem SDP-a i HNS-a. Ja ove ostale ne spominjem, u gradskom vijeću su to pojedinci kojima čak nekima ni ne znam kojim su strankama, koji kažu da su nezavisni, a u kojima je gradonačelnik svima napravio osobne usluge preko nekakvih zapošljavanja i to, i oni politički nisu uopće bitni čimbenici za grada Kutina, to su samo određene ruke koje dižu na gradskom vijeću prema potrebi gradonačelnika i koji se tamo niti ne sudjeluju u raspravama i nisu neki čimbenik u nekakvom životu grada. Ali ove dvije političke strane koje čine Kutin i sada poziciju su vrlo važne i ovim putem kao HDZ, predsjedništvo moje stranke i kao predsjednik vijećnika Hrvatske demokratske zajednice upozoravam da ne vode grad u dobrom smjeru, a najviše kao što im zamjeramo je što nemamo sjednice gradskog vijeća i što se grad prepušten na ovaj način da ide u nekakvom smjeru slučajno. Evo, to je oko ove prve dvije točke. A ova treća točka koju smo uputili prema gradu i prema ustanovi, ja sam čekao mi ovaj prilog materijal, znači to vodi upravni odjel za opće poslove, odnosno za odbor za zaštitu okoliša i prostorno uređenje, je naša inicijativa da se novom trgu da ime dr. Franjo Tuđman. O imenu i liku dr. Franje Tuđmana mislim da nema potrebe mnogo govoriti. To je prvi naš predsjednik, ne mislim samo HDZ-a, nego predsjednik Republike Hrvatske. To je predsjednik po čijem smo vodstvo ostvarili samostalnost, koji je imao viziju od ulaska Hrvatske u NATO savez do Europske unije i tako dalje. Mislim da Kutina, ovaj ključni trg, zaslužuje da nosi prvog predsjednika. Ovo sada je stvarno isto malo blamaža. Mi imamo tamo određene obrte, određene zgrade koje nemaju adresu. Znači, ne znam čemu se čeka i zašto naš trg ne bi imao ime, nego mu se sada daje nekako ime kao novi trg. Novi trg, to nije naziv trga, koji treba imati svoje ime. Tako da, nadam se da ćete vi kao mediji podržati našu inicijativu, nadam se da ćemo za ove dvije inicijative, a to je ime novo ime gradskog trga i inicijativu o pokretanju postupka smjene predsjednika gradskog vijeća, naći podršku još ostalih vijećnika u stranci ili pojedinačno vijećnika ili stranaka, tako da bi gradskom smjenom, stavljanjem novog predsjednika gradskog vijeća koji će raditi za dobrobit Kutine i za gradsko vijeće i sazivati sjednice. Ja sam bio predsjednik gradskog vijeća i znam da to nije lako, jer ti ne možeš biti baš tako jako dobar sa gradonačelnikom ako si predsjednik gradskog vijeća. Znači, osobno sam sudjelovao da neku točku nisam dao da ide na red, da sam nešto tražio da dođe na dnevni red, da sam tražio da se sjednica pomakne. Ja kad sam uveo da se sjednice budu izvan radnog vremena u 15 sati, pa to je bilo bum. Nije to nazvo. Ali sam rekao, sam ja predsjednik ili neće tako biti. Znači, ne može se predsjednik gradskog vijeća biti onako podređen osobom. On je kao predsjednik sabora. To je ono, paralelna funkcija. Ako to ne može raditi, treba se maknuti s te pozicije. Evo, gospodine mediji, ja sam imao toliko u ovom priopćenju, možda ima opštinije. Nadam se da vas nisam razočarao svojim izjavama. Nadam se da ćete dio toga prenijeti našoj javnosti. Ovo je sada jedno malo upozorenje, ali ono što će dalje uslijediti, mi kao HDZ ovo nećemo gledati skršenih ruku i upregnućemo sve svoje odbore, mladež i sve da kutinsku javnost dignemo na noge protiv ovog bahatog i nestručnog vođenja grada Kutine. Evo, hvala.